Evo ga, ovako izgleda potvrda priznanja pobjednicima zlatnim medaljama u rukometu na pijesku. Uvijek se zaustavim jer mi krene na odbojku na pijesku. Da, ali riječ je o rukometu na pijesku, o jednom posebnom sportu u kojem su naši sportaši odlični. Već četvrto zlato za redom. Pa ću predstaviti sve igrače iz Španjolske sa ovog zadnjeg prvenstva koje spominjemo. Ivan Dumenčić, Igor Totić i Ivan Jurić. Prije svega dobro jutro, a onda i čestitke na još jednom osvojenom zlatu. Ola, mladići. U Ljoretu je sve dobro prošlo. Je. Kakva je bila utakmica? Pa, finalna utakmica je bila veoma izbudljiva. Čak ste gubili u početku? Je, izgubili smo prvi set, nažalost, malo dekoncentracije u napadu, međutim, u drugom smo razbili Španjolce i onda otišlo je sve na raspucavanje gdje smo uz malo i sreća došli do još jednog novog zlata u nizu. Dobro, ali očito da nije samo sreća u igri, nego i puno truda, puno rada, s obzirom na to da je ovo četvrto zlato već za redom. Ba da, ma naravno. Kaže se da su raspucavanja lutrija, međutim, evo, kod nas nisu, s obzirom da smo i polufinale pobijedili na raspucavanje. Imamo već puno tih jakih utakmica iza sebe, puno bitnih utakmica i svaki put prevaga na našu stranu. Tako da tu je i velika doza kvalitete. Igore, predstavite nam malo rukomet na pijesku. Pa, eto ovako, na prvu lajk može vidjeti da je razlika u podlozi, ali konceptualno to je potpuno drugčiji sport. Znači, radi se o beskontaktnom sportu u odnosu na dvoranski rukomet. Napad se igra sa igračem više, postoje golovi za dva poena. Znači, na ozbiljnom nivou svi mi težimo zabijati za dva poena u principu. Sport je, znači, iz korijena napravljen na nekakvom temelju fair playa, znači nije sport gdje je nekakva tučnjava ovo ono. I ono znači da je ipak nešto manje grub od onog rukometa koji... Pa, definitivno je manje grub, ali koliko je manje grub, rekao bi da je toliko teži za glavu, recimo, što je Ivan rekao da su, ajmo reći, ti shootouti, lutre i slično, znači vrhunski rukomet na pijesku vrlo izjednačen i rekao bi da često odlučuje jednu do dvije lopte. Mi smo uvijek na one strani pozitivnoj kada se odlučuje. Ajmo reći, definitivno nije sport za one slabi živaca i igra se jako često u teškim uvjetima. Jeste li morali početi kao rukometaš dvoranski? Pa je, ovo je nekako, ajmo reći, produljena sezona. Reći ćemo, to dvoje se ne preklapa u konačnici. Jedna sezona završi, druga počne, tako kako za klubove, tako i za reprezentacije. I to je zato jedna lijepa priča, znači, dobro zadržati malo formu preko ljeta, za druženje i tako. Znači vi preko godine igrate dvoranski, a onda kad ljeto dođe, onda idete na pijesak. Ivana, je li moguće da, odnosno čuli smo da je lakše rukometašima koji igraju na pijesku prebaciti se na ovaj dvoranski, ali da je puno teže iz dvorane otići na pijesak, je li to istina? Pa mislim da je čak obrnuto. Da? Znači, dvoranski igrači se puno lakše prilagode uvjetima na pijesku, i u principu, budući da je dvoranski rukomet stariji sport od rukometa na pijesku, mahom dvoranski igrači prelaze na pijesak. Rijetki su slučajevi da igrači s pijeska prelaze u dvoranu. Ono što je posebno jest činjenica da bi se ovaj rukomet na pijesku mogao uskoro naći na olimpijskim igrama. Zato ste između ostalog tu s nama. Igrate jednu utakmicu sada za nekoliko dana na kojoj će se odlučivati hoće li to postati olimpijski sport. To je pokazna utakmica za predsjednika Međunarodnog olimpijskog odbora u Lozani. Igor ima tu čast uz još dva naša dečka predstavljati Hrvatsku na toj utakmici. Naravno, nešto to kao nije reprezentacija svijeta. Tako je, da. To je nekakav all star, rekli bismo. A on je svojim kvalitetom i individualnim nagradama to zaslužio. Naime, kad se neće sam pohvaliti, ja ću ga pohvaliti na nekoliko zadnjih prvenstva je bio proglašen najboljim golmanom, što je ovaj odličan rezultat. Eto. I što se zapravo očekuje, što će se dogoditi, ima li nekih signala, hoće li to postati sport olimpijski? Pa ima signala definitivno, znači konkretno evo Brazil je gurao već obzirom da je njihovo iduće domaćinstvo, oni su već htjeli, ajmo već malo, trčali su pred rudo pa su željeli da se dovede u Rio na olimpijadu, ali ono što je realno i što je izgledno je da 2024. bude na olimpijadi, znači to ipak ide malo sporije, jer kako je evo, kolegica rekla u najavi, to i postoji ciklus koji se mora proći, a 2020. za olimpijadu mladih, recimo nekakva prognoza. Sad ovo što će biti u Lozani, to je, ajmo reći, nadamo se da će to malo
pogura cijelu priču, da će u principu pokazati to kako i zahtjevnom i zanimljivom sportu se radi i da definitivno ima mjesto na olimpijadi. I igra se osim Europi stvarno u cijelom svijetu. Južna Amerika ga jako prihvatila, igra se i u Aziji. Tako da što se toga tiče, mislim da neće biti problema sad. Evo, kažem, sad pitanje malo i lobija i drugih stvari, sad ćemo vidjeti šta će biti. Očito je da je Hrvatska odlična u ovome sportu, međutim, status rukometa na pijesku u Hrvatskoj možda i nije baš bajan, jer ne znam koliko ljudi zna da imamo četverostruke zlatne europske prvake u rukometu na pijesku. Pa dobro, radi se o mladom sportu, prije svega to je glavni razlog tome. Kako naši rezultati se nižu, tako i status je sve veći i sve bolji. Tako da ne žalimo se kako smo popraćeni, jer stvarno, evo, pogotovo sad nakon ovog zadnjeg prvenstva, medijski smo popraćeni jako dobro, posvuda smo, tako da mislim da to sve ide ka jednom puno, puno većem nivou. Imamo još jednu temu koju moramo pokriti. Gledam na ovim fotografijama i žene se bave ovim sportom. Ja ne znam koji tip sporta izazove zapravo toliko interesa kao što su sportovi na pijesku. Vrlo su atraktivni, vrlo ih je lijepo gledati, vrlo je kolegice vrlo lijepo gledati. Kakav je ženski rukomet na pijesku u Hrvatskoj? Pa, znači, imamo dvije, tri kvalitetne ekipe koje se bore i na europskoj sceni i plus još nekoliko domaćih ekipa. Što reći o ženskom rukometu? Pa da, dobro ste to zaključili, atraktivan je zbog samih dresova, jel? Topići i gačice kao i odbojci na pijesku i svi vole gledati odbojku na pijesku. Budimo realni. Tako će jednog dana i kad budeš rukomet na pijesku što popularniji sport, tako će se gledati ženski rukomet na pijesku. Dobro, i uvijek nekako pijesak povezujemo sa plažom, pa nam je tu negdje sunce u primisli, pa more i tako dalje. A budimo realni, sve naše urednice jutros kao i kolegica su kao laganog brka gledale na vaš dolazak i zanimalo ih je kako i vi izgledate i sigurno sam mladi da... Mladi perspektivni sportaši sa odličnim rezultatima su uvijek odlični gosti. Još vas na kraju moram pitati što vas čeka od natjecanja sljedeće. Imate li nekakvu ljetnu pauzu i stanku ili je radno? Pa što imamo sad, evo, dvoranske sezone kreću još malo pripreme. A od pjeska imamo svjetsko prvenstvo u Mađarskoj iduće godine. Znači tu isto imamo, kao i uvijek imamo ambicije biti prvi. To će biti, znači, između nas i Brazila, nadam se da će to biti opet, ajmo reći, ono što je trenutno rukometu na pijesku nekakva šlager utakmica, to smo mi Brazilci, tako da... Znači, kao recimo Hrvatska, Francuska, ako govorimo o dvoranskom rukometu. Pa tako nešto, recimo, to je već onako jedan pozitivni rivalitet se kreirao tokom godina i ove godine jedno vrijeme ih nismo uspjeli, što se kaže, skinuti, ali eto, nadamo se da će iduće ljeto biti to. Da ćemo uspjeti ove godine biti prvi. Znači, između nas uvijek odlučuju stvarno nijanse. Oni su možda malo tu ispred jer imaju više vremena, su zajedno kroz godinu. Imaju možda po pitanju tih uvjeta, imaju možda, obzirom na klimu podneblje, imaju možda malo drukčije uvjete i kvalitetnije se mogu pripremiti za natjecanje, a mi ćemo iduće godine opet... Doznali smo dovoljno i zainteresirali se za rukomet na pijesku. Hvala vam lijepa što ste bili naši gosti jutros. Čestitke još jednom na rezultatu.